par riječi. Pobjeda je zajednička, baš, da nije tu bilo određenih ljudi, svih vas, toga ne bi bilo. Borili smo se protiv puno jačega, financijski jačega, gradonačelnika, ja još nisam svjestan toga, jer sam rekao i da smo to, da smo ovdje gdje jesmo. Stvar je samo jedna, da moramo izrealizirati sve ono što smo obećali, to nije malo, to će se vrlo brzo ozbiljiti. Tako da, još jedno veliko, veliko hvala svima i molim da zanjeli se da ti se priključi. Nemamo nekakav ozbiljan govor. O partigiano! Portami via, o bella ciao, bella ciao, bella ciao.